novi valovi dobrote. Sve što činiš, čini s ljubavlju. Poštovani slušatelji, srdačan vam pozdrav. Moje ime je Borna Marinić, a vi slušate emisiju Novi valovi dobrote, sufinanciranu od strane Europske unije iz Europskog socijalnog fonda. Naš današnji gost dolazi nam iz naselja Capraške Poljane kraj Siska. On je 1991. godine dragovoljno pošao braniti svoju domovinu Hrvatsku kao Rom, zajedno sa svojim sunarodnjacima iz naselja. 30 godina kasnije, kao predsjednik vijeća romske nacionalne manjine Sisačko-moslavačke županije, nastoji graditi ono ostvareno u Domovinskom ratu. U prvom redu to je zajedništvo između Roma i ostalih naroda u Sisku i okolici. Njegovo ime je Stanoje Nikolić. Evo Stanoje, dobar vam dan, dobro nam došli i čestitam vam Međunarodni dan Roma. Hvala. Prije svega želio bih pozdraviti sve vaše slušatelje i vama se zahvaliti što ste nas pozvali. Evo, Međunarodni dan Roma nam je došao kao dobar povod. Mi ovo gostovanje zapravo već dulje razdoblje pokušavamo realizirati. Naše poznanstvo zapravo je sada već dugogodišnje. Upoznali smo se kada sam ja počeo raditi na projektu izrade monografije Romi u Domovinskom ratu. Evo, možemo s tom temom i započeti ovu emisiju. Domovinski rat zapravo je došao u vaše dvorište nenadano 91. Vaše naselje našlo se maltene na prvoj crti. Tada ste imali 17 godina, zapravo vaš život je tek počinjao, međutim naglo ste morali odrasti. Pa je, točno je ovoga što ste rekli. 1991. ovoga, bili smo dobrovoljno nastupili da se aktiviramo, 23 pripadnika romske manjine iz mog naselja, tako da smo otišli na prvi liniji u Komarevo braniti naše. Komarevo je zapravo svega par kilometara od naselja Capraške Poljane, tako da ste doslovno branili svoje domove. Pa ono, što je zanimljivo, vi ste Romi pravoslavne vjeroispovijesti. Da li je u jednom momentu bilo u pitanju motiv s kojim ste krenuli u obranu vaše domovine? Da li su vas ljudi gledali drugačije zbog toga? Kako je to izgledalo na samim počecima? Pa na samom početku pa nije baš bilo nekako sjajno, ali samim time osobno moja volja i želja da sudjelujem u ratu je zbog toga što sam tu rođen, tu su moja braća rođena, moje sestre, veliki dio obitelji u Hrvatskoj tu rođeno. Ja sam smatrao dužnost, jer Hrvatska je moja domovina, i smatrao sam da sam dužan braniti svoje. Znači svoje, to je moje ognjište, moja kuća i Hrvatska je moja domovina. Nije bilo lako ostaviti doma ženu, dijete. Vjerujem da ste se susreli sa velikom poteškoćom. Jeste li razmišljali o na neki drugi način pokušati zbog toga eskivirati? Pa iskreno, ja sam imao tek 17 godina, znači kao maloljetnik, mlađa braća se nisu mogli aktivirati dok sam ja mogao. Nisam htio da mi otac bude na liniji, jer neko je morao voditi brigu o obitelji, o majici, o braći, o sestri. I na kraju krajeva tu mi je sin tek bio rođen 91. u 10. mjesecu, supruga, i tako da sam se ja aktivirao, ali opet velim, znači ne samo ja, i plus nas još 22-3. Koji ste otišli na prvu crtu, a moramo istaknuti da su neki poput vašeg oca i ostali u naselju kao da pripadnici narodne zaštite. Je. Također dali doprinos. Moj otac je bio u civilnoj zaštiti, čuvali su selo, naselje, i ne samo on nego i ostali, tako da smo morali, jer zbog toga mislim morali, imali smo i volju i želju, jer kažem, Hrvatska je naša domovina, Sisak je ipak mjesto gdje smo mi rođeni, gdje su naša djeca rođena, i mi smo smatrali da je to naša dužnost biti dio Hrvatske i dio branitelja.
Kako je to bilo jednom mladiću susreti se sa mecima, bombama na prvoj crti? Iskreno rečeno, pa nisam razmišljao o nikakvim bombama, nikakvim mecima. Jednostavno, kad smo došli na liniji, to se tako moralo desiti i razmišljao sam ono, koliko sam mogao razmišljati kao dijete, 17 godina, pa ako bude, ako je suđeno, suđeno, ne? Ali na kraju krajeva dosta je bilo straha oko tih detonacija i tako, znači pucanja i toga svega što je bilo. Naglo odrastanje nastavilo se i idućih godina služili ste redovni vojni rok u Hrvatskoj vojsci, a onda trbuhom za kruhom u Njemačku, međutim vratili ste se ubrzo i ponovo ste sudjelovali u operaciji Oluja. Pa je, točno je, ja sam 93. Morao doslužiti vojni rok kao Hrvatsku vojsku, bio sam stacioniran u Jastrebarsko, poslije sam bio u Delnicama, ali to sam bio samo na specijalizaciji 3-4 mjeseca, što sam morao proći kao vojnik, mislim hrvatski vojnik. Iskreno rečeno, kad sam došao kod kuće iz Hrvatske vojske, onda sam razmišljao, nije bilo posla, rat je bio, razmišljao sam kako šta krenuti dalje, živjeti, tako da je u Hrvatskoj bilo dosta teško onda tijekom rata dobiti posao. Pogotovo moj pogled je bio to da sam bio i kao pripadnik nekakve manjine, nacionalne manjine. Pa sam otišao u Njemačku i tamo sam jedno vrijeme radio, ali opet srce je težilo ka domu, onda sam se vratio i onda sam opet bio aktiviran u vojsci. Blue ste imali jedan od zapravo najtežih pravaca napada gdje su bili veliki gubici i sami ste tog dana gotovo izgubili život. Pa vidite, sami rečeni s time što ste napomenuli, rat je bio rat, tako da tu nema pravila, ali bilo je samo ono da se ostane, da ostane glava živa, da se spasi i da se vratite kući, ženi i djeci i obitelji, to je bilo to. Uspjeli ste, stvorili ste Hrvatsku, vi hrvatski vojnici, na tom tragu nastavili ste i dalje biti aktivni, izgrađivati društvo u kojem živite, stvarati na neki način bolje okolnosti, pogotovo u vašem naselju. Evo, možemo se dotaknuti naselja Capraške Poljane, oni su stvari, kao što smo rekli, bili gotovo prva crta, jedno vrijeme stanovnici su čak bili evakuirani iz naselja. Možemo li usporediti naselje 90-ih i ono danas? Ja sad gledam kroz recimo novinske članke koje sam pronašao u arhivi istražujući za potrebe ove knjige koje smo ranije spomenuli i vidim da Potleušice je blaga riječ za ono u kakvima su uvjetima tada Romi živjeli ondje. Ni šatori ne mogu to tako nazvati, gotovo pod golim nebom su neki živjeli. Pa točno je, tad na početku tog rata dosta smo, mi koji smo krenuli u ratu i ljudi su bili tu neki istacionirani na području Popovače i okolice, spašavali su se kako su mogli i tražili su utočište kako su, gdje su mogli. Naši starci, znači moj otac i još je bilo njih par koji su krenuli da spase obitelji, da se maknu odatle, jer tu je prva linija žarište je bilo isto tu, znači neki par kilometara od linije. Istina je da su morali se maknuti, ali rečeno iskreno, onda ono vrijeme našeg života, moj otac je radio, dosta su njih radili, ali kako bih rekao, bilo je dosta problema oko infrastrukture, oko kuća, oko prilaska našem naselju, ceste. Bilo je dosta, nismo imali puteve, cesta je bila blatnjava, kuće su bile nekakve male, sitne, ali iskreno rečeno do sada to se izgradilo, infrastruktura nam je dosta se poboljšala. Evo, mogu to reći, iz prve ruke bio sam vaš gost. Zaista vaše naselje u odnosu na te slike koje imam iz tih novinskih članaka danas liči na nešto, imate igralište, djeca se mogu ići igrati ondje, provoditi svoje vrijeme svrsishodno.
imate infrastrukturu poput struje. Kako danas izgleda život u naselju, recimo? Pa danas je normalan život, isto kao u nekakvom neromskom naselju. Imamo to igralište koje je, zahvaljujući našem zastupniku, našoj predsjednici Saveza Suzani Krčmar i gradu Sisku, napravili smo za djecu jedno igralište da se mogu djeca maknuti, znači da imaju gdje biti, nekako sprovesti nekakve aktivnosti. Nažalost, tako je kako je, očekujemo izgradnju nekakvog društvenog doma, isto zahvaljujući našem zastupniku Veljku Kajtaziju. Naselje je dosta kako bi rekao, otišlo na bolje zbog tih pomaka koje smo mi zajedno napravili sa našim zastupnikom i našom predsjednicom, a i gradom. I očekujemo, kažem isto tako, dosta još toga izgradnja i objekata i legalizaciju naselja, dosta toga očekujemo. Glavna ulica u naselju, mogu reći, je bolja nego u nekim dijelovima glavnog grada Hrvatske. Pa je, istina je da je, zato što je to novo sagrađena cesta napravljena. Kako sam rekao, infrastruktura nam je dosta dobra. Očekujemo još, znači još nekakve izgradnje u naselju, to je kanalizacija, jer dosta obitelji imaju i, znači, velike objekte, imaju i kupatila, imaju i toalet u kući, tako da bi se to isto trebalo sad raditi na tome da se mogu priključiti na tu nekakvu mrežu kanalizacije, da isto napravimo nekakav veći malo pomak, da, jer kažem, imamo i u naselju još par tih ulica koje se treba asfaltirati i pomoć potrebnima. Evo, o tome ćemo nešto više reći u drugom dijelu emisije u kojemu ćemo se spomenuti između ostaloga i potresa koji je nedavno pogodio naselje. Poštovani slušatelji, ostanite uz nas, vraćamo se ubrzo nakon glazbenog predaha. Novi valovi dobrote. Poštovani slušatelji, dobar vam dan. Evo, povodom Međunarodnog dana Roma, danas je došao u naše goste Stanoje Nikolić. Pričamo o njegovim iskustvima iz Domovinskog rata, pa evo i danas. Ovo posljednje potres na neki način je i podsjetilo na tu traumu koje je stanovništvo doživjelo 1991. Kako je izgledao potres u naselju Capraške Poljane? Ono se ne nalazi mnogo kilometara od epicentra. Jeste li bili tada u naselju? Iskreno rečeno, ja sam bio u krevetu tad. Kad je potres pogodio, ja sam jedva izašao i van iz kuće. Dva po tri put sam bio dolje na zemlji, pa onda sam se pokušao izvući van, kako bi rekao, četvrve noške na rukama. Ono što sam prvo u glavi mi došlo da spasim djecu. Djeca su mi bila u kući, ali zahvaljujući ne znam, djeca su igrala vani. Zahvaljujući Bogu, nikoga nije bilo u kući osim mene, tako da je taj potres bio dosta jak i dosta je razoran bio. I kad sam išao vani, djeca su mi bila vani sa snajom i onda sam hvalio se Bogu, hvala ti Bože, nije ništa bilo. Spomenuli smo da se infrastruktura znatno poboljšala posljednjih godina u vašem naselju. Kuće su ipak malo sigurnije, međutim štete sasvim sigurno je bilo. Kako to sada s ovim odmakom od tri mjeseca se razvija? Postoje li neki pomaci? Neke štete su se možda već sanirale? Kako to izgleda? A prije svega bih htio napomenuti jedno važno. Zahvaljujem se mom zastupniku Veljku Kajtaziju koji je odmah nakon potreza zvao mene, pitao me stalno je li sve u redu, da li trebam doći, kako su kuće u naselju, šta treba napraviti. Međuvremenu je oma i nazvala naša predsjednica Suzana Krčmar i ona isto tako pitala, ja sam oma zvao ljude da se okupimo, da vidimo šta, kako, kome treba, jer bilo je dosta bilo panike u naselju i iskreno rečeno na prvome
je došao naš zastupnik u naselje i donio je i vodu i neku hranu i odmah smo krenuli u nekakvu akciju da bi ljudima pomogli na taj način da odmah da koje kuće su bile oštećene, a imali smo dosta kuća oštećenih i sad svako malo što je vidljivo potres se dešava i kuće zahvaljujući nama nove gradnje i tako da nisu ono oštećene do kraja, ali oštećene jesu, tako da smo odmah pokrenuli sa zastupnikom i zahvaljujući gradu Sisku i zahvaljujući ravnateljici socijalne skrbi, Centru socijalne skrbi Siska i još znači Crvenom križu i Caritasu, pokrenuli smo odmah akciju pomoći našim ljudima u naselju sa hranom, vodom, jer 2-3 dana niste mogli doći ni do vode, ni do hrane, ni do kruha, redovi su bili veliki, trgovine su bile zatvorene, stvarno je bila panika i to velika. Posjetio vas je u međuvremenu i sam potpredsjednik vlade, dakle na vas, možemo to tako reći, nije zaboravila niti vlada. Koje su poruke od njih stigle? Pa na sugerenciju našeg zastupnika, koji je odmah zvao znači zamjenika predsjednika vlade Miloševića, znači odmah nakon par dana je došao u naselje i pokazali smo mu kuće koje su oštećene i gdje smo nakon pregleda statičara imali negdje oko 10 kuća koje su dobile crveno i zelene i žute, ali općenito dobro smo dosta znači to napravili organizirano da smo oma tim pojedincima koji su imali oštećenje na kućama dobivali su ili montažne kuće ili su dobivali kontejnere, tako da eto i njemu hvala što je imao razumijevanja, a ipak on je isto zamjenik predsjednika vlade kao ispred nacionalnih manjina, ne? Da, znači radi se, nije stalo sada nakon 3 mjeseca, nije vas niko zaboravio, tu ne. Su i grad Sisak ne. I ostale strukture koje vam pomažu i s nekom pozitivnom nadom u bolje sutra. Pa grad Sisak, s njima smo odradili sa njihovim stožerom, sam osobno odradio da se u što kraćem roku, jer je bila je malo i zima, znate kako ima ljudi koji su imali crvene te naljepnice, imali su malu djecu, trebala se ta djeca negdje stacionirati, maknuti, a više nije bilo sigurno pod tim krovom koji su oni dobili nekakve naljepnice, pogotovo ako je bila crvena ili žuta, razumijete, znači tako da je to bilo. I kako su se riješili ti problemi? Pa riješili smo na taj način da smo u što kraćem roku sa znači stožerom grada Siska i znači civilnom zaštitom ljudima dostavljali na adrese montažne, kako sam rekao, i znači nekima smo dali, zahvaljujući našem zastupniku Dariju, Mario Horvat iz Rijeke, on se dosta aktivirao i on je među prvima došao, isto donio je kamp kućicu meni kao predsjedniku vijeća da ja mogu dati nekoj našoj obitelji koja je bila baš isto pogođena potresom, i ne samo pogođena potresom, nego imali su oštećenje na kućama, pa smo u nekakvim par navrata dobivali opet od našeg zastupnika jedno 2-3 kamp prikolice i to smo isto dali Romima kojima je bilo potrebno. Znači danas svi imaju krov nad glavom. Tako je, da smo ih maknuli sa iskreno čeno sa ulice, jer radili smo na sve moguće načine skrovišta, kako bi rekao, nekakve najlone pravili, jer i kiše su padale, tako da taj potres je dosta napravio problema i u romskom naselju. Mada smo bili pogođeni i mi potresom, neki pojedinci su smatrali, to su Romi, ništa nije njima. Tako da sam malo bio i ogorčen na nekakve naše organizacije, sam bio malo i ljut, jer nisu htjeli pomoć, ali eto, zahvaljujući mom zastupniku Veljku, gradu Sisku, Crvenom križu, ravnateljici i nekim pojedincima koji su donosili hranu, uspjeli smo im
tih par dana preživjeti. Sve to odvijalo se u zapravo korona okolnostima, nazovimo to tako. Evo, vi osobno imate unuka koji ide u osnovnu školu, kćer koji ide u osnovnu školu. Kako je izgledao život djece i kako on izgleda danas u tim okolnostima? Pa vi morate pogledati da život mora ići dalje, tako da COVID nije barijera bila između potresa i nas, zato što život mora ići dalje. Djeca su nekako onih dana stali sa školom ili morali su pregledati školu, ali imali smo opet kasnije nastavu preko interneta, tako da je to malo istaknuo nekakav problem, jer u naselju imate možda 10 ljudi koji imaju mrežu, koji imaju internet, koji imaju fiksni telefon. Inzistiralo je dosta problema oko toga, ali eto, ja mislim da bi tu negdje bilo bi ovoga rješenje da se nekako, znam da postoji mogućnost da se ne uvede nekakav besplatni internet u naselju, da bi mogli i zbog ovog COVID-a, jer ne znamo kad će to stati, kad će to prestati, nove mjere se uvijek donose, svako malo se donose nove mjere, bilo bi konkretno i dobro da se nekakav besplatni internet uvede u naselju. Prvenstveno radi djece koja imaju tu svako malo nastavu na daljinu i to ovisi o nekim okolnostima koje je nemoguće predvidjeti. Je. Evo, da zaokružimo ove možda sumorne i crne teme, osvrnut ćemo se i na današnje obilježavanje Međunarodnog dana Roma. Vi ste nam evo došli iz Nacionalne i sveučilišne knjižnice u gradu Zagrebu gdje je bilo središnje obilježavanje. Kako je to izgledalo ove godine? Pa, ja mislim da je izgledalo fenomenalno, mada smo imali isto te mjere moramo poštivati. Zastupnik je pozvao samo konkretne ljude i ovom prigodom ja želim čestitati svim Romima u cijelom svijetu, u cijeloj Europi, znači svugdje gdje god ima njihov dan, svjetski dan Roma. Mislim da smo mi u Hrvatskoj, naš zastupnik u Hrvatskoj najbolje obilježava svjetski dan Roma, jer dosta je zanimljivo nastupe koje on organizira, a to ste vidjeli i sami. Da, neću reći da je bilo pola vlade, ali bili su ministri, bio i premijer, čule su se sa govornice i neke ozbiljne i konkretne poruke. Među ostalim, premijer Plenković naglasio je da jedna od primarnih namjera ove njegove vlade je i integracija Roma u društvo. Kako je to prihvaćeno od strane publike i nadate li se zaista da je tome tako? Pa mi smo građani Hrvatske, poštujemo Ustavni zakon Republike Hrvatske koji i svi ostali građani i želimo biti građani ove države kao što i jesmo. Moj zastupnik Veljko Kajtazi je dosta aktivan čovjek kao politički, a i dosta je aktivan i u svom nekakvom životu gdje on pokušava i gdje je uspio jedino on ujediniti Rome iz cijele Hrvatske i da se vidi pomak taj, znači u svakom naselju gdje je infrastruktura porasla prije i sada, znači ne bih rekao 100 nego 1000% je porasla. Nebo i zemlja kako se kaže. Tako je. Možemo li se uopće osvrnuti, kada su u pitanju brojke je dosta nezahvalno govoriti, ali koliko otprilike ima Roma u Hrvatskoj, možemo li reći prema popisu zadnjem stanovništva otprilike koliko ima? Pa vidite, znači taj popis je još stari popis, negdje oko 15.000 Roma u Republici Hrvatskoj, što isto zastupnik Veljko Kajtazi radi na tome već duže niz godina i educiramo i predstavnike Roma i educiramo i naše učenike koji pohađaju srednje škole, jer ovaj popis želimo pokazati da nas ima preko 35.000 Roma u Republici Hrvatskoj, gdje ćemo pokazati točan broj pripadnika romske manjine i gdje ćemo tražiti, znači, sva prava naša koja postoje u Hrvatskoj. Znači, mimo toga što smo mi pripadnici romske manjine, ima nas 35.000 do 40.000 Roma i želimo uživati u ovoj državi koji svi ostali narod koji živi ovdje u Hrvatskoj.
Evo, iz ovih vaših riječi da se naslutiti da se još uvijek susrećete sa brojnim problemima, prvenstveno diskriminacije. Na koji način biste vi doskočili toj segregaciji, odnosno doprinijeli desegregaciji Roma u Hrvatskoj? Ja sam stava našeg zastupnika Veljka Kajtazija. Obrazovanje i samo obrazovanje, s time ćemo postići sve rezultate koje mi očekujemo, jer bez obrazovanja bit ćemo opet netko ko teži kao da živimo u Hrvatskoj i kao hrvatskom građanu koji je školovan, tako i mi isto tako, znači, želimo da se pruža o mogućnosti naše djeci da se obrazuju i da kao što je naš zastupnik napravio, znači direktan upis na fakultetu, da se može upisati, ali to nije samo to, nego znači želimo da se ta djeca koja se obrazuju, da se i školuju, a da se i zaposle prilikom završetka na studiji ili već ko bude želio dalje nastaviti. Znači da želimo da isto to obrazovanje da je nekakav poticaj i zapošljavanju. Jer veliki broj Roma imamo koji su obrazovni i koji ne mogu naći u svojoj struci posao, pa onda pitamo, onda kad nekako neko zamolbu da, pa kaže nam da su prekvalificirani za taj posao, a nažalost u Hrvatskoj je takvo stanje da je malo teže se zaposliti, pogotovo ako ste pripadnik neke nacionalne manjine, a pogotovo ako ste Rom. Znači to moramo još samo to iskorijeniti i kroz obrazovanje da se stekne, znači ne samo da Romi budu obrazovni, nego da su Romi zaposleni. Jasno. Evo, s ovim vašim željama kojima se i mi pridružujemo, zahvaljujemo vam se na današnjem gostovanju u Novim valovima dobrote i želimo vam puno uspjeha u daljnjem radu na dobrobit Roma i na izgradnji međusobnog povjerenja između Roma i ostalog stanovništva. Ništa, hvala vama i do sljedećeg susreta. Evo, poštovani slušatelji, hvala vam što ste bili s nama. Današnju emisiju Novi valovi dobrote za vas su ostvarili novinarka Kristina Levak, glazbeni urednik Slavko Nedić, tonska i videoprodukcija Mihael Varenica. Emisiju je uredio i vodio Borna Marinić, a s vama ću biti i sutra, kada nam u gosta dolazi još jedan dragovoljac Domovinskog rata, Zvonko Žeško. Do slušanja. Novi valovi dobrote. Sve što činiš, čini s ljubavljom. Projekt je sufinancirala Europska unija iz Europskog socijalnog fonda.